ova tema koja bi nešto objasnila teoretičkim znanstvenicima, doktorima njemske prajobračke padu u Kini, Evropi i Americi, a često se žali na grčeve, na to što im dolaze trnici niz ruke, noge, panike, energetske impulsi. Htio bi reći da su ljudi postojali prije nego sam se javljeno, da se pokušava vidjeti odnosno sve grčevi, šta ne znam šta. Ako prvo ja nisam doktor, ja nisam nikad nikog fizički pregledao, nisam za to ni školovan. Kao drugo, nemam ni licencu za pregledavanje nikoga. Kao treće, ja vam ne čini ne berem ništa, budući da nisam doktor, ja ne mogu biti siguran u ništa, nisam ovlašten pregledavati nikoga. A osim toga, htio bi vam reći da vi si pokušavate namjestiti računice od 84. i kako se onaj tom parkačnom zemalja se od 84. onda su u tom Pragu. Ali vi ste postali prije mene šizofrenija, psihičke bolesti i sve svašta, i to brojke stotina milijuna u svijetu. Znači, pokušava se cijeli svijet izvući time što, ne znam, imaju grčeve ili trnci ili ima neko glas pa će se svi izvući ili, ne znam, jedan invalid ne može cijeli svijet optužiti pa će svi proći ili ministar nikako ne može ispitivati nikog iz grada gdje su svi ludi pa će grad ludih pomagati u spašavanju kriminalaca. Ili cijeli svijet ima halucinacije, mora neko biti kriv za to. Pa spašavati organizaciju koja ima 1000 satelita, letjelice, NASA, vojske, organizacije koja ima 1000 radiobaza, 1000 radiodašiljača, znači pokušavate cijeli svijet spasiti, na što grad ludi slaže za sve vas i republika ludi.